Dobro večer, dobrodošli u Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Izvijesti izdvajamo. Sjedinjene Države preuzelo su rotirajuće predsjedništvo nad Vijećem sigurnosti Ujedinjenih naroda. Iz show biznisa, Michael Jackson će danas biti sahranjen na groblju u Los Angelesu. Prvo, politika. Američka veleposlanica pri Ujedinjenim narodima Susan Rice objavila je da će predsjednik Obama u sklopu zasjedanja Generalne skupštine predsjedati sjednicom Vijeća sigurnosti 24. rujna na temu sprečavanja širenja nuklearnog oružja. To će biti prvi put u povijesti da jedan američki predsjednik vodi sjednicu Vijeća sigurnosti kojoj će, dodajmo, nazočiti i hrvatski predsjednik Stjepan Mesić. Na domaćem planu američki čelnik pokušava preokrenuti u svoju korist javnu debatu o predloženoj reformi sustava zdravstvene skrbi. Nakon čestokih kritika prijedloga Bijele kuće o proširenju zdravstvenog osiguranja na milijune neosiguranih građana, predsjednik Obama zakazao je za sljedeći tjedan sjednicu oba doma kongresa na temu zdravstvene reforme. Upravo objavljene bilješke s prošlomjesečnog zasjedanja Upravnog odbora Američke središnje banke pokazuju da većina članova vjeruje kako je ekonomija na putu oporavka, ali da će taj proces biti spor. Krojači američke fiskalne politike procjenjuju da se pad ekonomskih aktivnosti okončava, te da će podaci pokazati kako je ekonomija počela rasti u drugom dijelu ove godine. U središnjoj banci upozoravaju da će ekonomija vjerojatno ostati osjetljiva još neko vrijeme. Unatoč dobrim pokazateljima po pitanju tržišta nekretnina, nezaposlenosti i produktivnosti, financijska tržišta zabrinuta su da je rast vrijednosti dionica u Sjedinjenim Državama više od 50% od ožujka ove godine previše optimističan. Kao jedan od problema, na primjer, spominje se bankovni sektor koji se unatoč vladinoj intervenciji s 500 milijardi dolara i dalje pogoršava. Naime, sada je više od 400 banaka u opasnosti od bankrota. Ulagači se nadaju da će jasniju sliku o stanju ekonomije dobiti sutra, kad vlada objavi redovito izvješće o stanju na tržištu rada. Premda ekonomija pokazuje znakove oporavka, većina Amerikanaca, njih 87%, vjeruje da je zemlja još uvijek u recesiji, pokazuje nova anketa CNN-a. Dobra je vijest, kažu anketari, da se smanjuje broj onih građana koji vjeruju da je situacija loša. U studenome prošle godine takav stav imalo je čak 83% građana, a danas 69%. Brojne Amerikance vjerojatno ljuti vijest da su, unatoč najgoroj krizi od velike depresije, direktori 20 vodećih banaka u zemlji koje je vlada morala sanirati, dobili prosječno 13 milijuna i 800 tisuća dolara plaća i bonusa. Istodobno, oni čim su novcem banke sanirane, dakle američki porezni obveznici, imali su prosječnu plaću od 32 tisuće dolara. Dakle, prosječni direktor američke banke zaradio je 436 puta više od radnika i 34 puta više od predsjednika države. A u Meksičkom zaljevu britanski naftni div British Petroleum otkrio je veliko nalazište nafte koje se procjenjuje na između 4 i 6 milijardi barela. Nakon objavljivanja ove vijesti na Wall Streetu, dionice BP-a skočile su za 4%. No, lokacija naftnog polja na dubini od preko 10,5 km mogla bi transformirati cjelokupnu naftnu industriju. Naime, troškovi samo jedne bušotine na ovoj dubini mogli bi dostići 150 milijuna dolara. Eksploatacija nafte iz ovog naftnog polja u sljedećem desetljeću mogla bi koštati 5 milijardi dolara. Michael Jackson će danas više od 2 mjeseca nakon smrti biti sahranjen na groblju u Los Angelesu. Pozlaćeni kovčeg bit će položen u mauzolej na groblju Forest Lawn Memorial Park, poznatom kao posljednje počivalište slavnih. Jackson je preminuo 25. lipnja, nakon što mu je dana smrtonosna doza kombinacije lijekova, a njegova smrt proglašena je ubojstvom. To je bilo sve za večeras iz Washingtona. Ne zaboravite, možete nas gledati, slušati i čitati na internetu, adresa glasamerike.com. Još jednom hvala što ste bili s nama i doviđenja.